Dobar večer, dobrodošli u Newsflash Glasa Amerike na hrvatskom jeziku. Hrvatski predsjednik Ivo Josipović, koji pred početak zasjedanja Opće skupštine Ujedinjenih naroda boravi u Njujorku, razgovarao je s bivšim američkim predsjednikom Billom Clintonom u sklopu sastanka Clintonove globalne inicijative. Hrvatski predsjednik Ivo Josipović prenio je da mu je bivši američki predsjednik Bill Clinton obećao dovođenje američkih ulagača u hrvatski turizam. Gospodin Clinton ponudio je neke inicijative koje ću ja prenijeti hrvatskoj vladi, rekao je predsjednik Josipović, te dodao: predsjednik Clinton poznat je kao prijatelj Hrvatske i regije. Razgovarali smo o stanju u regiji, o potrebi da se stanje i dalje popravlja, da se između država uspostavi što bolja suradnja i da se rješavaju problemi iz prošlosti, kazao je on. Prema njegovim riječima, gospodin Clinton podržao je napore koje Hrvatska poduzima u regiji. Na sastanku s bivšom američkom državnom tajnicom Madeleine Albright najviše se razgovaralo o situaciji u Bosni i Hercegovini pred skorašnje parlamentarne izbore u toj zemlji. Odgovarajući na pitanja novinara o stajalištu američke administracije prema borbi protiv korupcije u Hrvatskoj, predsjednik Josipović kazao je kako se rasplet korupcijskih skandala očekuje kao dokaz spremnosti Hrvatske za reforme i pristup Europskoj uniji. Američka vojska potvrdila je pogibiju 9 vojnika u padu helikoptera jučer u Afganistanu. S novim žrtvama broj poginulih koalicijskih vojnika u toj zemlji povećao se na 530 od početka godine. Time je 2010. postala godina s najvećim brojem poginulih vojnika koalicijskih snaga od početka rata 2001. U međuvremenu, izvaci nove knjige novinara Boba Woodwarda ukazuju na duboke podjele u Bijeloj kući oko ratne strategije u Afganistanu, a koja uključuje upućivanje 30.000 dodatnih vojnika u tu zemlju. Primjerice, posebni izaslanik Richard Holbrooke rekao je da strategija neće funkcionirati. Savjetnik za nacionalnu sigurnost Jim Jones nazvao je neke predsjednikove savjetnike žoharima i politbirom. Do predsjednik Joe Biden rekao je za Holbrooka da je najegoističniji čovjek kojeg je ikada sreo, a general David Petraeus, zapovjednik američkih i koalicijskih snaga u Afganistanu, dao je do znanja da mu se ne sviđa predsjednikov savjetnik David Axelrod, kojeg je nazvao izvrsnim manipulatorom. U knjizi se ukazuje i na dvojbe i frustracije predsjednika Obame po pitanju rata. Na jednom od sastanaka viknuo je: hoću izlaznu strategiju, piše Woodward. Taj ugledni američki novinar napisao je i da je afganistanski predsjednik Hamid Karzai manično depresivan, te da zbog toga uzima lijekove. Ova knjiga dolazi u prodaju u trenucima kad nekoliko važnih članova vlade najavljuje svoj odlazak. Ministar obrane Robert Gates izjavio je da bi 2011. godina bila pravo vrijeme za odlazak, a očekuje se da će savjetnik za nacionalnu sigurnost Jim Jones otići nakon kongresnih izbora u studenome. Ekonomska ekipa predsjednika Obame također se razilazi. Od čelnih ljudi u ekonomskom timu jedino je ostao ministar financija Timothy Geithner. Pored toga, spekulira se da bi i predstojnik ureda predsjednika Obame, Rahm Emanuel, mogao uskoro otići iz Bijele kuće. Republikanci u Senatu blokirali su pokušaj demokrata i Bijele kuće da se ukine zabrana otvorenog služenja homoseksualaca u američkim oružanim snagama. Trenutno je na snazi 17 godina stara praksa prema kojoj homoseksualci mogu služiti u oružanim snagama sve dok njihova seksualna orijentacija nije poznata. Ta mjera inače bila je uključena u proračunski zakon od 726 milijardi dolara za Ministarstvo obrane, uključujući povišicu za pripadnike oružanih snaga. Korupcija i zlouporaba državnih položaja problemi su naširoko rasprostranjeni širom svijeta. Evo kako su se vlasti u Kaliforniji obračunale s jednim takvim slučajem. Stanovnici gradića Bell u Kaliforniji imaju razloga za slavlje. Gradonačelnik i 7 članova 8-članog gradskog vijeća uhićeni su nakon što su si isplaćivali ogromne plaće i naknade. Steve Cooley, tužitelj okruga Los Angeles. Oni su teško stečene novce građana Bella koristili kao vlastitu kasicu prasicu koju su pljačkali po svojoj volji. Radi se o korupciji na steroidima. Bivši gradonačelnik Robert Rizzo odredio si je godišnju plaću od 800.000 dolara, gotovo dvostruko više od predsjednika Obame, a članovi gradskog vijeća dobijali su 8.000 dolara mjesečno za sastanke koji nisu održavani ili su trajali svega nekoliko minuta. To je bilo sve za večeras iz Washingtona. Hvala na pozornosti i ugodan vam ostatak večeri. Doviđenja.